pišemo na jeziku na kom je oglas okačen. Znači, ako su oni napisali na engleskom, onda mi pišemo na engleskom, ako su na srpskom, ili neko i naglasi kao molim vas pošaljite CV na tom i tom jeziku. Poenta je znači da istakneš te neke svoje rezultate ili neke svoje veštine i da ti se potrudiš to što ti rekao na što iskreniji način, da njima staviš do znanja da ti stvarno želiš tu da radiš. Mene, na primjer, često pitaju, a šta ja to mogu da stavim u portfolio ako nemam iskustva? Kaži mi, molim te, situaciju kada si uradio to i to i sad kao ne mogu da se setim, da ne bude tog momenta, no kao sa mnom prođeš i imamo sad nekih 5-6 situacija. Ako ste jutros ustali i zapitali se šta to fali medijskoj sceni Balkana i pomislili da je to još jedan podcast, pa bili ste apsolutno u pravu. Simone, dobrodošla. Hvala ti. Hvala što si tu u prvoj epizodi i nadam se da ćemo imati vrlo interesantan razgovor. I ja se isto nadam, potrudit ćemo se da bude što zanimljivije i korisnije gledalcima, slušalcima. Ko ne zna, Simone je diplomirani ekonomista, edukator za CV, LinkedIn i intervju za posao i pasivni marketer. Simone dolazi iz Šapca, radila si u najrazličitije poslove za koje veruje da su ti odličan put od svog uspeha i iz kojih si mnogo naučila. Studirala si marketing, radila si u agenciji, a posle i freelance. Međutim, sada si se okrenula novim izazovima zvanim preduzetništvo. Da. Današnja tema će biti kako do posla u marketing industriji. Sa strane neko marketing iskustvo, znanje, formalno, neformalno preko kurseva, sve to pada u vodu ako nemamo dobro napisan CV, dobro optimiziran LinkedIn profil, napisano dobro propratno pismo i nismo dobro pripremljeni za razgovor. Tako? Tako je. Pa ajde na početku da krenemo sa CV-em. Kako izgleda uopšte dobro napisan CV? Pa pre svega, dobro napisan CV treba da bude sažet, treba da bude koncizan, a opet dovoljno sadržajan. Negde ono što najčešće može da se vidi za nekoga ko možda recimo prvi put pravi CV ili slično ili nije dovoljno istražio, onda u tom slučaju uglavnom ja to nekako da kažem svi izgleda kao kupus u smislu da nije ni formatiran, da onako nije ni na oko dopadljiv, a samim tim onda možda bude i ta druga strana gde sadržajno nije kvalitetan, tako da u suštini zapravo poenta kvalitetnog CV-a jeste da sadrži sve te neke određene elemente, naravno ukoliko imamo što da kažemo o tome, ne da sad stavljamo nešto samo pro forme, već prosto ono u čemu smo mi dobri, ono šta smo do sad radili ili gde smo bili, to treba da istaknemo. Ne mora nužno da stoji baš sve u CV-u kao na primjer kada googlamo pa vidimo neke savete. Ajde, da li je uopšte bitno da li CV dobro izgleda, da li je lepo dizajniran ili je obično crno-belo, bez slike, bez čisto sadržaj? Pa, znaš kako, mislim, dizajn je bitan u smislu, ovo što sam rekla, da je na oko dopadljiv, da prosto kada regruter ili poslodavac pogleda CV, da mu je onako lako za gledanje i za čitanje. Tako da meni se, na primjer, dešavalo da ljudi žele da bude CV u bojama kompanije za koju apliciraju, što je skroz ok, ali opet nema potrebe. Mislim, to što smo mi stavili sad boje kompanije neće biti, ne znam, nijakoliki plus za nas, ako opet mi nismo idealan kandidat, ako opet naš CV ne sadrži dovoljno informacija. Tako da i crno-beli, ono kao klasičan CV je skroz ok, samo da je lepo formatiran. To je u stvari najvažnije. Boja kao boja nije toliko bitna. Dobro, pošto se konkuriše i pričamo o marketing industriji i poslu marketing industriji, sa tim nekim dizajnom, lepo dizajnirnim CV-em, na taj način opet i pokažemo i pokazujemo da znamo nešto, da smo kreativni. Zar nije tako? Jeste, da. Kada pričamo samo o marketingu, bez obzira, mislim, na primjer, ako pričamo baš sad o dizajnerima, onda bi bilo super da se potrudimo malo više i da prosto i kroz taj naš CV pokažemo šta mi znamo sa dizajnom. Svakako da je manje više, jer ne bi bilo ok da ti neki elementi po CV-u, u smislu dizajnerski elementi, da odvlače pažnju sa teksta. Opet ključ svakog CV-a jeste taj tekst, odnosno sadržina. E sad, na primjer, ako smo copywriter, onda opet ono kao ok, ne možemo sad očekivati, ne znam ni ja, kakav dizajn, ali ako smo, na primjer, marketing specialist, jel, osoba koja opet mora malo da zna o dizajnu, a mora da zna i o kopiju, onda u tom slučaju, jel, mislim, bitno je. Kažemo, samo da se ne pretera, jer neki ljudi onako baš umeju da preteraju i da to naprave kao, ne znam, neki svemirski brod, u stvari na kraju kad pročitaš ništa. A da krenemo od početka. Na samom početku se uglavnom nalazi slika, ili tako? Kakva slika treba da bude? Da li to treba da bude slika profesionalna, da angažujemo profesionalnog fotografa, da li možemo mi sami da se fotografišemo, da li je bitno kako smo obučeni, da li je može slika iz noćnog izlaska, sa plaže? Ne. Ono što je bitno kod fotke, ja, na primjer, kada pričam na svom profilu o fotke, uvijek mislim kao, pa ljudi to znaju. I onda tako dobijem CV i skapiram da ljudi dalje ne znaju, da to je ona priča o kojoj se uvijek može, mislim, tema o kojoj se uvijek može pričati. Znači, fotka treba da bude profesionalna u smislu, ne mora to da bude sad da mi odemo da nas fotka neki fotograf i slično, ako imamo nekoga ok, ali ne mora nužno. Ali prosto možemo i sami da se fotkamo kod kuće, tako ćemo upaliti kao prednju kameru i da prosto može da se namestiš. Naravno, ne sad da se vidi kao ruka kako ti držiš, postaviš negde telefon, tajmer i ostalo. I bitno da smo pristojno obučeni, u smislu, nećemo, ako smo devojke, nećemo slati sa nekim velikim dekolteom, ne znam, bretele i slično. Već kao prosto može biti to i neka majica, ne mora nužno biti ni košulja, ako mi nismo osoba koja nosi košulju, jer kao to nismo mi. Znači, prosto može biti ono kao najobičnija majica, samo da je to uredno, da je opeglano i da je pozadina iza nas čista. I uvek kažem, to može biti ono kao beli zid, ali ono kao mi zid neke druge boje i to je okej, samo onda da prosto budu neke dobar odnos boja. Da ne bude tipa nešto prešarano i slično, da se razlivaju boje i tako to. Da kažem, opet odvlači neku pažnju. Ove fotke iz izlaska sa plaže, kropovane osobe ili čak devojke kada pošalju fotku sa, kada su išla na neku svadbu ili maturu ili šta god, ono sa mnogo šminke, sa veštačkim trepavicama, to je onako, mislim, loše, zato što onda ispada da nemaš nijednu drugu fotku, ili čak fotke sa filterima, Snapchatom itd. Sve to ok, svi mi koristimo filtere, ali prosto posao je posao i tu treba budemo profesionalni. Tako da, ono, bukvalno, znači, što jednostavnije, to je bolje. Da, a koliko je uopšte bitno da se stavi slika? Pa, bitno je. U inostranstvu čak i nije bitno, ali u Srbiji je i dalje važno. Prosto zato što negde ono kao vole da znaju koju će osobu ugledati kada je pozovu na razgovor. Tako da u Srbiji i dalje je važno. Rekruter verovatno nesvesno prvo kada otvori CV, pogled mu ide ka slici. Pa da, mislim, ne bi, ono kao fotka ne bi trebalo ništa da sad kao bude presudna. U suštini u inostranstvu čak i je preporuka, jel, da se ne stavljaju fotke iz razloga što, ne znam sad, ako ne znam, smo se slikali u metalik majici, onda ono kao ako regruter nije u fazonu metalik muzike, može onako nesvesno da ono kao već negde sa strane stavi kao zove kandidata. Tako da to je ono razlog zašto možda i ne bi trebala fotka, ali u Srbiji čak na mnogim oglasima stoji poželjna je fotografija. Da, da. A ta fotografija, da li je bitno u kom je obliku, da li je u nekom pravogaoniku, krugu ili neki lepo dizajnirani element unutar toga ili uopšte nije bitno? Pa, mislim, samo da je onako da je u skladu sa ostatkom si vidan. Nešto ne štrči previše. Mislim, sad ono postoje mnoge fore u dizajnu. Može to biti i krug, može biti i pravogaonik, kvadrat, kako god. Samo, znači, da prosto onako se lepo potpunjuje u taj CV, da ne štrči. Dobro. Osim fotografije, kad smo krenuli smo od fotografije, pored fotografije ide uglavnom deo About Me, profil. Da, to je deo koji ja uvek istaknem da je važan, a mnogi ljudi i dalje to nemaju. A zašto bi trebalo da imaju? Zato što je to deo gde, kako ja kažem, se najbolje prodajemo. Odnosno, to je zapravo jedini deo CV-a gde mi možemo nešto malo više da kažemo, a da to nije samo nešto taksativno nabrojano. Tako da ono, u tom delu, u tom About Me, Summary, profil, treba da istaknemo neka naša dostignuća, neke rezultate i da istaknemo prosto naše najvažnije kompetencije, ono u čemu smo mi top. A to je čisto ako u par rečenica? Pa da, ono, tipa 2 do 4, mislim, da ne zauzima nešto previše prostora. Znači, dobra profesionalna slika, može i bez slike, nebitno da li je uokvirena, da li se nalazi u nekom formatu, About Me, sekcija, profil, da se predstavimo i šta je još bitno osim toga? Osim toga, bitni su kontakt podaci, jer ako im se dopadne, moraju nekoga da nas pozovu. Sad, kod kontakt podataka, negde najvažnije zapravo da tu stoji naš broj telefona da bi mogli da nas pozovu, e-mail adresa i mesto gde mi apliciramo, dakle bismo mi radili. Sad, ljudi uglavnom i dalje stavljaju celu adresu, ulica i broj i grad, ali nema potrebe zato što to se radilo ranije, ne znam, kada tipa u vreme naših roditelja, kada su ih na taj način zapravo preko pošte obaveštavali, dobiju pismo i onda zbog toga su morali da znaju adresu. Ali danas nema potrebe za tim, znači sasvim je dovoljno da navedemo ono kao Novi Sad, Srbija i to je to, znači radit ću iz Novog Sada, interesuje me taj i taj oblast. Da, a koliko su ti detalje bitni? Bilo negativno ili pozitivno? Nisu bitni, samo prosto zauzima nam prostor, a možemo ga iskoristiti na drugi način. Tako da, pored toga možemo staviti i datum rođenja. Nije nužno, ne moramo, ali eto, mislim, opet manje više preko fotke može da se skonta koliko imamo otprilike godina. I pored toga staviti te, mislim, zapravo e-mail, odnosno, znači, mislim, to je najvažnije kako oni nas mogu da kontaktiraju. Dobro. I ispod toga se nalazi deo sa formalnim i neformalnim obrazovanjem. Sa radnim iskustvom. Pa sad, mislim, zavisi kako koncipiraš svoj CV. U suštini, kada praviš CV, treba onako da razmišljaš iz ugla šta je kod tebe presudno. Ako imaš relevantno radno iskustvo i ako imaš dosta iskustva, onda ćeš negde fokus da staviš na taj segment. A opet, ako nemaš, onda ćeš da staviš na formalno i neformalno obrazovanje kao neke najjače tvoje strane i na kompetencije, odnosno veštine, što ti to znaš da radiš. Tako da onda ne mora nužno da ide odmah obrazovanje. Recimo, ne znam, ako je neko studirao, nemam pojma, istoriju umetnosti, onda kao njegovo obrazovanje realno nije nam bitno u marketingu. Mislim, nije presudno. Onda u tom slučaju ta osoba može da stavi, na primjer, ispod kontakta, da stavi veštine i da u stvari tu pokaže šta zna da radi, a onda obrazovanje negde kasnije. Jasno. Obrazovanje isto može da se stavi i sa leve strane u nekom uglu. Ako, na primjer, u marketingu obrazovanje formalno, možemo da kažemo da nije toliko bitno, tako da možemo da ga stavimo da ne bude u fokus toliko. Tako je. Nego ukoliko imamo radno iskustvo prvo ćemo da istaknemo. Tu znači naziv kompanije, firme gde smo radili, od kada smo radili, da li dalje radimo, da li je to dovoljno ili je potrebno da napišemo opis šta smo radili u toj firmi. Opis, naravno, da bi prosto oni znali šta su mi to radili. Sad, naravno, mi ćemo pisati taksativno šta smo sve to radili, ali bi bilo super da ako postoji nešto, taj neki rezultat, to neko dostignuće, da to onda istaknemo kroz te prve stavke. Zapravo, negde mi najbolje bilo da, recimo da ima negde između 4 do 6 nabrajanja, u okviru jedne radne pozicije, sem ukoliko baš sad nema ne znam kakve potrebe da se naglasi nešto više, ali onda opet kao ako ima nešto više, onda neke stvari koje se podrazumevaju nećemo navoditi. Naprimjer, monitoring ne moramo da navoditi jer kao to se podrazumeva da smo odgovarali na komentare, na poruke, kao to ćemo onda da sklonimo ako nam je već na neki način višak jer se podrazumeva, ali ako smo, na primjer, mi ne znam, za 6 meseci za nekog našeg klijenta na tom prethodnom poslu smo ostvarili, ne znam, duplo veći rič ili smo super sproveli neku kampanju ili smo ne znam, povećali interakciju, živeli profil, onda ćemo to da istaknemo da smo to uradili zato što je zapravo najvažnije šta smo mi radili, a ne sa šta je radio nužno ceo tim, odnosno šta je bio naš zadatak na tom poslu. Tako da to su stvari koje će u stvari njih kupiti. Da li je uopšte bitno navoditi neko volontersko iskustvo ako imamo? Da li je bitno navoditi hobije? Trčanje, gledanje filmova, da li je to uopšte bitno nekom rekruteru ili ne? Pa nije. Iskreno, hobiji pa nisu neophodni. Ok su, ali manje više stavljaju tipa neko ko je početnik i slično da bi popunio prostor. Ali opet po meni nema potreba se stavlja ako su to neke, da kažem, uobičajene stvari kao što je čitanje knjige, trčanje, planinarenje, sem ako nije baš sad neko ozbiljno planinarenje da si sad išao na ne znam ja koliki vrh i slično. Jer onda to će više biti onako kao više popunjavaš prostor ili, na primjer, ono kao uvek može biti mač sa dve oštrice ako kažemo da volimo putovanje, jer onda će biti da li ćeš ti samo putovati ili ćeš nešto raditi i slično, tako da ono kao bolje skloniti se ako je baš nije neki strava, hobi, nešto. Da, znači treba dobro baš razmisliti i ne treba popunjavati prostor. Kad smo već kod tog popunjavanja prostora, verovatno ljudi podrazumevaju, ali treba isto naglasiti da treba voditi računa o fontu koji se koristi, veličini slova. Apsolutno. Uglavnom se dešava, jel to, kad si početnik, pa onda nemaš iskustva, pa i, mislim, prvi ti je CV, pa naravno ne znaš kako to sad tačno treba da izgleda. Mislim, vidimo ono primjera na netu, ok, ali onda kad kreneš da radiš svoj, tad je naravno najteže. Tako da zapravo, ako mi stavimo, ne znam, da je font 20, rekruterima će apsolutno biti jasno zašto mi to stavimo, znači samo želimo da propunimo prostor i to je onako providno je i nema smisla i prosto ako nemamo dovoljno iskustva skroz je ok da neki deo CV-a bude i prazan. Jer ono kao bolje, mislim, bolje da bude prazno, da bude im jasno, nego da se mi tu nešto kitimo, a nemamo šta da kitimo. Tako da negde je preporuka da boldujemo te kao nazive sekcija, odnosno to obrazovanje, radno iskustvo, da to onako istaknemo i to može biti font 14 do 16, a sam tekst može biti, pa da kažemo, između 10 i 12, to je onako što je skroz ok. I što se tiče samog fonta, trebalo bi da obratimo pažnju, ako pišemo na srpskom, da slova č, č i ostala, da onako se lepo vide i da ne koristimo neka previše krivudav font i slično. Tako da ono kao klasika je najbolje, mislim, kao što sam već rekla, manje i više, to je to. Rekla si, ako pišemo na srpskom, da li pišemo uopšte na srpskom ili na engleskom jeziku? Koliko je to bitno? Pa, pišemo na jeziku na kom je oglas okačen. Znači, ako su oni napisali na engleskom, onda mi pišemo na engleskom, ako su na srpskom, ili neko i naglasi, kao, molim vas, pošaljite CV na tom i tom jeziku. svakako će biti navedeno u CV-u koji se jezici znaju, koji nivo jezika. Tako jako je ukoliko je oglas na engleskom i piše u oglasu da je potrebno znanje engleskog, treba navesti koji je nivo znanja. Svakako da treba navesti. Ono, na primjer, jedna, da kažemo, anegdota jeste kada sam ja pravila, pa možda svoj prvi CV, ne znam, prvi, drugi, ja sam stavila za jezike, sam stavila kao srpski, nemački, engleski i stavila sam onako ono kao označilo volumen. Jer kao to je realno tako baš je fino izgledalo i meni je apsolutno bilo jasno šta ja želim da kažem tim. I onda sam došla na razgovor i rekruter me pitao kao, ok, a šta ti sad znači? Koliko ti sad znaš nemački? Pa ja se zbunila zato što realno, da li, mislim, kako on sad može da zna da li ta moja skala je od 1 do 10 ili od 1 do 5. I sad ono kao, to može biti, ne znam, da ja znam 2 jačinu ili da znam, ne znam, 6. Mislim, razlika je. Tako da, nemojte to stavljati. Jeste lepo, ali prosto, znači napišemo ono kao srednji, osnovni, napredni nivo ili ako smo išli na neko testiranje ili ako smo se ono preko onih online testova testirali, prosto onda napišemo koji je to nivo, da li je to B1, B2, C2 i slično. Super. Osim toga, da li treba dodati linkove ka društvenim mrežama? Linkove ka LinkedInu, Instagramu, Facebooku, TikToku možda? Zavisi. Ka LinkedInu mislim da danas već postaje must, da regruteri već preveravaju, da pretražuju nas, googlaju nas, da li imamo LinkedIn. Tako da to obavezno. Naravno da nam je sređen, da je lepo optimizovan, a što se tiče ostalih društvenih mreža, ja bih rekla samo ukoliko smo aktivni na društvenim mrežama u smislu da smo mi neki kreatori sadržaja i da to može da nam posluži kao neki portfolio, ali ako ćemo sad zakačiti privatan profil na kojem ne znam, nakačemo regularne stvari, kafa, more i slično, doručak, onda, mislim, nema potrebe. Oni će nas verovatno svakako pretražiti, googlat će nas, ali nema potrebe, nemamo šta, mislim, nemamo šta pametno da pokažemo u smislu samog posla kada pričamo o marketingu. Samo da napomenemo da je jako bitno da se ne samo copy-pasteuje taj link, nego da se napravi da to bude klikabilno. Zato što nijedan regruter neće to prekucavati da bi vas našao. Tako je, već odustaće, a ako već imate nešto kvalitetno da se vidi, onda ćemo se potruditi da to bude klikabilno, da bi ih odmah odvelo na stranicu. Kada pričamo uopšte o dužini CV-a, na koliko strana je preporuka da to bude 1, 2, 3, 5... U kom formatu A4? A4, da. I da to bude do 2 stranice. Uglavnom je većini, mislim ako sad pričamo, ako se obraćamo početnicima, njima je sasvim dovoljna 1 stranica. A ako sad baš smo neki senior, onda je ok da to budu i 2. I ono što bih rekla jeste da nema potrebe da stavljamo sva radna iskustva. Iz razloga zato što nisu sva iskustva relevantni, kako stičemo neko relevantnije iskustvo, onda ono naše prvo možemo da uklonimo prosto. Tako da samim tim onda opet jeli šaljimo na nekom prostoru, a ako nam je nešto bitno, baš iz tog iskustva ćemo spomenuti na samom razgovoru. To sam i ja radila. Osim društvenih mreža, tu možemo da stavimo link do portfolija. Da, glavnom je lako ćemo, mislim u stvari za bilo koju marketing poziciju da konkurišnom smislu dali smo dizajner, onda ćemo okačiti neke svoje radove, ako hoćemo pa da radimo kao marketing specialist, onda ćemo okačiti te neke profile koje smo vodili ili slično, a ako smo prosto copywriter, onda ćemo okačiti neki link od naših blog postova. Da li ima još nešto što nismo spomenuli da je jako bitno kad se piše CV? Ne. Samo bih još dodala da ako imamo volontersko iskustvo možemo staviti, ali opet ne nužno, kažem. Ako mislim, onako nam je važnije da prikažemo naše iskustvo i naše veštine, onda ćemo prosto izbaciti volontersko iskustvo, sem ako je nije baš nešto što je relevantno, da smo učestvovali u nekoj kampanji ili tako nešto, onda ćemo to prosto naravno spomenuti. A kada su u pitanju veštine, kursevi, to neko neformalno obrazovanje, sertifikati, da li je to isto potrebno navesti ili koliko je to uopšte bitno za CV? To je, pored radnog iskustva, najvažnija druga stvar, odnosno treća. Veštine su bitne da pokažemo šta mi to znamo. Znači, možemo navesti i te neke interpersonalne veštine, kao što je odgovornost, organizovanost, rešavanje problema i slično. Ali isto tako da spomenemo i, da kažemo, alate, programe koje znamo da koristimo, u smislu Excel, PowerPoint, Canva, Photoshop. I samo da napomenem, ako konkurišete u marketing agenciji, nije dovoljno samo da napišete rad na računaru, pošto se to podrazumeva, nego da napišete neke konkretne programe u kojima znate da radite. Tako je, da, rad na računaru je širok pojam, ali prosto ne moramo svi da znamo sve. Naprimjer, ja ne znam Photoshop i sad neko može da pomisli da ja znam, tako da zato kažem navesti tačne programe, odnosno alate koje znamo da koristimo. Dobro. I kada smo 100% sigurni da je CV spreman, uzmemo, sačuvamo ga, u kom formatu ga čuvamo, da li ga čuvamo u Wordu, PDF-u? Čuvamo ga najbolje u PDF-u iz razloga što imamo različite računare i telefone i laptopove. Ne znamo prosto ko kakav Word ima, koju seriju, da se tako izrazim. Tako da najbolje to bude u PDF-u, jer tako kako vi sačuvate i kako se vama prikazuje, prikazat će se i samim rekruterima. To je prosto najbolje, a i samim tim zbog te klikabilnosti onih linkova koji smo spominjali. Prosto znači to kako smo mi formatirali, tako će i izgledati svima u PDF-u. U Wordu može da se desi da se pomeri neko formatiranje i onda sav trud koji smo uložili može da padne u vodu. Jasno. Kad smo ga sačuvali, 100% smo sigurni, opet ćemo naravno da proverimo, da ćemo mami, tati, devojci, dečko da pogleda. Uvek treba da damo nekom drugom da pogleda, još jednom da čekira, zato što prosto mi smo proveli neko vreme i znamo šta smo hteli da kažemo i onda ćemo praktično čitati na pamet i nećemo primetiti da li smo progutali neko slovo ili smo neko slovo ošišali i nikako da ne šaljemo naravno ošišan CV kada pričamo o srpskom jeziku, jer pokazat će da nismo baš profesionalni, tako da uvek da damo nekom da iščekira, kada imamo double check, onda šaljemo. Da, i samo da kažemo da je bitno da naziv, kako ćemo da nazovemo taj fajl, da ne bude CV minimalistic template, nego da bude ime, prezime, CV. Tako je, da. Ili radna biografija i slično, ili ako smo imali više verzija, pa nam se automatski čuvalo kao 1, 2, 3, 5, prosto da razmislimo o tome i proverimo, znači da šaljemo samo ime, prezime i CV. Da, znam da gomila ljudi uopšte ne vodi računa o tome, a znam takođe i da regruteri se ježe kad vide CV, minimalistic, template i tako dalje. Pa da, sitnica je, ali opet kao sada nisi se potrudio da razmisliš o toj jednoj sitnoj stvari. Osim CV-a, šta još šaljamo prilikom konkursa? Možemo da šaljamo motivaciono pismo ili propratno pismo. Zapravo isto je, samo prosto nazive drugačiji. Poenta tog pisma je zapravo da se mi pokažemo u što boljem svetlu, što je posebno važno ako smo početnik ili ako radimo prekvalifikaciju, sad to ako smo radili neki drugi posao, želimo da upadnemo u marketing, ili ako baš jarko želimo da radimo u toj firmi, agenciji, onda želimo da se potrudimo prosto da što više privučemo pažnju, da se istaknemo u odnosu na druge kandidate. Tako da zapravo tome služi pismo, znači da, zapravo u tom pismu onaj deo što smo rekli, onaj about me, možemo onda da proširimo. Da, i da onda u stvari tu ispričamo naše najvažnije stvari. I ne bi trebali da se ponavljamo, da u stvari, problem je što treba prepričati CV, ali ne nužno u smislu da ne bude da se čitaju identične stvari, već da iz svakog tog nekog iskustva ili neformalnog obrazovanja ili neke veštine ili ako smo baš dobri u, ne znam, kanvi, onda da to prosto iskoristimo kao našu prednost i da to objasnimo. I treba biti transparentan, iskren, da se iz tog motivacionog pisma stvarno vidi da želiš da kreneš da radiš u toj firmi. Tako je, da. Mislim, svi uvek naglašavaju kao da su teže stalnom usavršavanju i slično, što je skroz okej, da, kao treba to reći i mislim, ono, kao manje više valjda svako to i želi, ali onda kao to dodatno možeš da potkrepiš nekim stvarima, tako što ćeš reći ili tako što ćeš pokazati da stvarno ti voliš da učiš. Ono kao možda nisi išao baš na neki kurs da si ga platio jer možda nisi imao financija i slično, ali možda da kažeš da si čitao neke knjige ili da si slušao neke podcaste i da si se na taj način edukao. Prosto da pokažeš tu neku proaktivnost, da tebe to stvarno interesuje. Jasno, jasno. I znači bolje je da izostavimo propratno pismo, nego da napišemo nešto generički, nešto što će nam ChatGPT, na primjer, iskuckati. Da li da budemo formalni ili neformalni? Pa, sad sve zavisi. U suštini, kao uglavnom, marketinške agencije i postoje tako neke koje su malo neformalne i onda ako prosto je njihov oglas bio u tom stilu, onda je skroz ok da i mi pišemo malo opuštenije. Ali ako su oni bili ono kao strogo profi, onda ćemo i mi biti takvi. I obraćamo se u prvom licu. Pa, zavisi. Tu sad ono, na primjer, možemo da iskoristimo LinkedIn da dođemo do informacije ko je taj HR menadžer, ko je taj glavni regruter ili ako je to agencija pa sad nemaju možda mnogo regrutera, možda će nas zapravo neki head of marketinga uzeti našu prijavu da pregleda, onda možemo da se obratimo direktno njemu. Na primjer, poštovani Mihajlo, ako znamo, ili možemo da se obratimo poštovani HR sektor ili tako nešto, gde opet ćemo se na neki način malo više istaći. Mislim, to je ono kao te samo uvod. Pokazat ćemo da smo stvarno zainteresovani, da smo ušli na sajt firme i na LinkedIn i videli. Jeste, ako izvučemo neko ime, to znači da si ti onda uradio stvarno pretragu, kao aha, pa ovaj mali vredi. Ako bude ono samo, mislim, nije loše da napišemo samo poštovani zarez pa nastavimo dalje, kao i to je okej. Ali prosto kažemo ono, ako želimo taj neki dodatni efekt, dodatan plusić, onda možemo da se stvarno potrudimo malo više. Znači dobro istražiš firmu gde hoćeš da konkurišeš, opis posla, šta ćeš potencijalno da radiš i ne radiš copy-paste, nego uzmeš 10-15 minuta i napišeš da to bude stvarno iskreno i od srca. Možda uzmeš i više, sve zavisi, ali zapravo negde je, mislim, poenta znači da istakneš te neke svoje rezultate ili neke svoje veštine i da ti se potrudiš, što ti je rekao, na što iskreniji način, da njima staviš do znanja da ti stvarno želiš tu da radiš, jer dobit ćeš i pitanje šta te motivisalo da se prijaviš baš za ovaj oglas ili da radiš baš za nas. Tako da ono već tu možeš da im kažeš, da im odgovoriš unapred na to pitanje i svakako u tom nekom prvom pasusu je zapravo najbolje da se obratimo samoj agenciji, odnosno samoj firmi, odnosno da im se tu nekako malo uvučemo, tako što ćemo se obratiti kao mi želim da radim kod vas i zbog toga i toga. Onda znači na sajtu ili na njihovim društvenim mrežama pronaći ćemo neku informaciju koja je nama bitna zbog koje smo mi poželjeli da radimo tu i onda će, jel ono kao, steći će dobar utisak o nama, jer smo istražili, onda opet kao vide šta je to što nas je privuklo i samim tim će vidjeti da nije generičko pismo. Da li to sačuvamo u posebnom fajlu ili u opisu maila kad budemo slali? U poseban fajl, isto kao CV. Znači imamo dva dokumenta, jedan je CV u PDF-u i imamo propratno pismo koje je isto u PDF-u. Tako. Kad smo spomenuli linkove u CV-u, možemo sad da pređemo na LinkedIn. Kad regruter klikne na vaš link, šta tamo zatičemo? Pa poželjno je da zateknemo što bolji profil, u smislu da je on što bolje, što se to profesionalno kaže, optimizovan, odnosno da je što bolje sređen, da u stvari kada su oni već, da kažemo, uložili napor da dodatno kliknu i saznaju nešto nama, da onda im pružimo i što više informacija tu. Tako da znači trebalo bi naš profil da bude što popunjeniji u smislu kao CV, kao što smo se tu potrudili, tako isto se potrudimo i na LinkedInu, samo što tamo možemo biti dosta opširniji, gde, na primjer, možemo da navedemo sva naša radna iskustva, možemo da navedemo sve edukacije koje smo slušali, sve seminare koje smo slušali i slično, a opet, jel, u CV-u ćemo izabrati one najrelevantnije. Uh-huh. A da li je bitno da samo LinkedIn postoji ili je bitno da budeš tamo aktivan, da komentarišeš? Jako je bitno da budeš aktivan, jer ako imaš samo sređen profil, mislim, kao, to je dobro u smislu kada rekruteri rade headhunting, odnosno kada pretražuju ljude kojima će pisati u inbox i dati im neku ponudu za posao, sa te strane je bitno da imaš dobro sređen profil da bi oni došli do tebe, ali će mnogo brže doći do tebe ako su nekad čuli za tebe, a čuće tako što ćeš ti da se aktiviraš, tako što ćeš da i tamo kačiš objave, da komentarišeš tuđe postove, da učestvuješ u nekim diskusijama i slično. Prosto treba da nam uđe u naviku da određeno vreme provodimo i na LinkedInu, a ne samo na Instagramu ili TikToku ili šta već. Jasno, znači polazna osnova je dobro optimizovan LinkedIn profil. To je must. Sa ključnim rečima, isto profesionalna slika, da budemo aktivni i da pokažemo to čime se bavimo. Tako je. Negde, recimo, 3 najvažnije stvari na samom LinkedIn profilu jeste headline, to je opis ispod našeg imena, gde u stvari, znači kada mi vidimo da si sad ti Mihajlo Purić, mi možemo da vidimo da si ti head of marketing. I to je, znači, kao druga stvar koju vidimo na tvom profilu. Tako da taj headline je važan i važan je zbog tih ključnih reči, jer tu možemo da u stvari se poigramo sa ključnim rečima i da onda naš profil što bolje sredimo, da se on što više poklapa sa pretragom regrutera kad rade taj headhunting. Pored toga veštine, odnosno skills, jer opet isto je, to je prostor za ključne reči, i about me, odnosno ono što smo pričali o profil sekciji u CV-u, onda ovdje možemo da dosta to proširimo i da se poigramo sa dosta ključnih reči, da bi se profil što bolje poklapao sa njihovom pretragom. Kakvo je tvoje LinkedIn iskustvo? Da li ti dobijaš ponude za posao? Da li si dobijala? Da, ja sam aktivna. Iskreno, nekada sam malo više, nekada sam malo manje, ne forsiram i to uvek kažem svojim klijentima, ne morate da forsirate, ne morate bude aktivan 3% nedeljno i slično, mislim ne, samo je bitno da si uvek tu negde, ne moraš ti nužno ni kačiti objavu, ali učestvuju kroz te neke diskusije. Tako da ja imam to, periodično sam aktivnija i dobijala sam dosta ponuda, zapravo sam dobila preko 40 ponuda za freelance saradnju, dobila sam ponudu da radim u aviokompaniji, dobila sam ponudu za rade u 3 marketičke agencije, onda moj prethodni posao isto sam dobila ponudu, znači u inbox, da žele da rade sa mnom, tako da iskreno čak na tom mog poslednjem poslu su mi rekli da su me kontaktirali zato što su me zapazili kroz taj neki moj lični branding. Tako da to je ono što uvek naglašavam, da je bitno da gradimo naš lični branding, jer možda mi danas radimo u jednoj firmi, sutra ćemo raditi u drugoj, ne mislim bukvalno sutra, nebitno za par godina, ali važno je da se gradimo, da gradimo tu neku našu reputaciju, neko naše ime, jer će nam onda prosto više vrata biti otvoreno, a opet ako želimo da pređemo na neku seniorsku poziciju u jednoj agenciji, onda ćemo to lakše postići tako što nas ljudi znaju. Jasno, znači ako imamo dobro optimizovan LinkedIn profil, veće su nam šanse da nas neko kontaktira sa ponudom. Ako imamo dobro optimizovan i ako smo aktivni, da. LinkedIn isto služi dobro mesto za pronalazak oglasa za posao. Jeste. To je, mislim, ono, funkcioniš otprilike kao posao infosud, recimo. Postoji, znači, sekcija za poslove gde dosta sad već firmi kači oglase, ali isto tako može da se desi i da, kažemo, opet ti neki ljudi koji su na ključnim pozicijama, odnosno imaju taj dobar branding, da oni okače samo post gde, ono, kažu, zapošljavamo tu i tu poziciju i onda okače link na njihovom sajtu, jer je to, jel, njima jeftinije. Tako da, zato kažem, treba biti dosta aktivni, dosta vremena provoditi, jer možda neki oglas za posao ne nalazi se nužno u sekciji oglasi ili na infostudu, već može biti da tako neka ključna osoba je okačila prosto zapravo post gde oni nekog zapošljavaju. LinkedIn je isto dobar za networking, odnosno što imamo više konekcija, to ćemo znati više ljudi. Tako je. Viđao sam dosta situacija da neko izgubi posao, iskreno napiše izgubio sam posao, potrebna mi je pomoć, napiše gde je radio, šta zna da radi i onda mu se ljudi javljaju, to rešeruju i ta osoba vrlo brzo nađe posao. Jeste, to su nekako počeli sad već svi da rade i sad ono kao već može biti kao već viđeno, ali onda tu sad, opet ako pričamo o marketingu, onda tu možemo da pokažemo naše tu neku kreativnost, da iskažemo tako da ćemo napisati malo drugačiji post koji će opet ono kao nas malo bolje prodati. Ja sam baš videla, ne znam, možda prošle godine neka devojka okačela, ja sam krenula da čitam, možda nisam shvatila da ona vapi za poslom, ona je to toliko dobro složila, ne znam, ono, baš je posao otišao jako viralno i onda, mislim, ono, ubrzo je posle otprilike 2 nedelje pronašla posao, tako da ono kao možeš onda tu da iskažeš tu neku svoju kreativnost i da se opet istakneš od konkurencije koja je počela sada da kači, ćao, izgubio sam posao, želim posao. Da, to je sad jako popularno. Super, naravno, možeš to da uradiš, ali opet ono kao potrudi se pa daj malo neki benefit ili razlog dodatno. A samo da se vratim, našli smo oglas na LinkedInu, prijavimo se, koliko je profesionalno da kontaktiramo regrutera, osobu koja je zadužena, koja je postavila oglas. Pošto često se vidi ko je postavio oglas. Da li da mu pošaljemo zahtev za konekciju? Svakako da. Ako to uradimo na neki fin i pametan način, ako to ne bude neki spam, to je ono, može biti kao odličan pokazatelj proaktivnosti, gde u stvari će oni, mislim, ono, zapamtit će nas, jer ono kao ne javlja se baš svako i onda samim tim kad vide naš CV bit će u zonu čekaj, ovaj mi je poznat i onda će se prosto povezat će, tako da ono samo da se ne javimo reda radi, već da imamo neku smislenu priču, ne znam da li to ono može biti nije mi nešto jasno iz oglasa pa sam želela da proverim sa vama, eto ja bih konkurisao i kao aha već tu naglašavaš, a opet nešto si pitao, nisi ono samo upao tako bez veze u inbox, tako da to je skroz ok, to sam ja uradila, doduše slučajno nisam taktički uradila, kad sam u stvari dobila svoj prvi posao, ja sam videla samo da je to neka ulazna pozicija, ali nije mi nešto baš bilo kao jasno šta se tu radi i ja sam tako pitala za par stavki, možete mi objasniti šta ovo tačno znači i onda kasnije su mi rekli da zapravo im se stvarno dopalo to što sam ja učinila i kao baš mi pitali, ono je bilo taktičko i kao ne, mislim, stvarno nisam o tome razmišljala, onda mi posle kliknulo da u stvari to može biti dobra taktika. Da, da, pa meni su uvijek zapadali za oko kandidati koji su se javljali sa nekom porukom da su konkurisali, tako da svakako to je veliki benefit. Pa da, kažem, zapamtit ćeš ime, prezime, ono, ostaće ti negde ili ćeš zapamtiti po toj sličici, pa ćeš možda tako, mislim, sad zavisi da li si vizualni tip ili nisi, ali ono, ostaće ti verovatno negde glavi. A sadržaj koji pišemo na LinkedInu, o čemu da pišemo? Da li regruteri to vode računa koliko smo, znači rekli smo da je bitno da smo aktivni, a koliko često? Da li to jednom dnevno, jednom nedeljno, mesečno? Nema pravila, mislim, ono, prosto kad i kako najde, samo poželjno da to bude što češće. Mislim, prosto što češće to bolje. Ali sad, na primer, mislim, regrutere i ne interesuje mnogo naše objave, ali, mislim, poenta naših objava jeste da mi dođemo do ljudi. Da, ono, kao radimo to nekoj viralnosti, ali ne u smislu sad da nam je bitan broj lajkova, komentara i slično, već samo nam je bitno da ono, što više ljudi saznaje za nas i da tako u stvari širimo taj networking. Tako da svako može o nečemu da pišete, ono što ja kažem, uvek postoje neke uopštene teme kojima možemo pisati i ja bih to negde podelila kao šta ja to radim i gde možemo da kažemo šta mi to radimo, da pričamo neke primjere, da prikažemo da li su to neki naši radovi, neki naš portfolio ili neke ono segmenti, ono kao pre posla i slično, kako izgleda profil. Također možemo da pišemo ono kao o tome šta mislimo, u smislu da ispratimo neki trend, na primjer ovo sad za Barbie, možemo da okačimo neku cool reklamu da zašto se nama to dopala, eto kao neko naše mišljenje, neko naše viđenje ili ako smo mi neku ideju smislili i slično, onda kao opet to je, jel, ja to kažem ono šta ja to mislim, i uvek dobro prolaze neke lične priče koje su uvek negde povezane na profesionalnom nivou. Uvek to može biti neki lični razvoj. Znači, poenta, ja mislim, kao i na svim mrežama, ljudi traže neku priču s kojom će oni da se poistovete i onda će samim tim, ona kao, jao, to se i meni desilo. Znači, krenuti da komentarišu i kažemo da dolazi do te neke viralnosti, dolaziš do novih ljudi i ono, nikad ne znaš do koga ćeš doći i kome ćeš zapasti za oko. Spomenula si portfolio. Koliko je portfolio uopšte bitan u marketingu? Jako. Da. Iskreno, ja sad da započinjem nekoga, ja bih bukvalno gledala osobe samo koje mi pošalju portfolio. Zato što tu vidimo šta mi znamo, a opet mi u marketingu možemo da pokažemo, mislim, možemo vizualno da pokažemo šta mi to znamo. Znači, to je neka četvrta stvar koja nam je jako bitna. Isto da imamo, osim CV-a, propratnog pisma, dobro optimizovanog LinkedIn-a, četvrta stvar bi bila portfolio. Tako je. Sad, mene, na primjer, često pitaju, a šta ja to mogu da stavim u portfolio ako nemam iskustva? I baš je skoro neka devojka prokomentarista, ali ne znam, u nekoj grupi i zapravo, ako nemaš iskustvo, napravi ga. U smislu, kažem opet, ako si orijentisan ka tome da budeš specialist ili, ne znam, dizajner, možeš prvo da kreneš ono po rodbini, prijateljima i ostalo da viš da li neko ima neki biznis pa da mu kreiraš profil na nekoj društvenoj mreži i da onda u stvari vežbaš na tome i da to bude neki tvoj portfolio i da tu ono isprobavaš sve moguće. Da ono kao praviš testiranja. Isto tako možeš da bukvalno kao otvoriš neki, da kažemo, lažni profil gde ćeš ti u stvari testirati i zabrati neku temu koja je prosto tebi bliska. Još jedna stvar jeste da ne znam, ono kao kasno si uvideo neki oglas, nisi do tad ništa radio, šta možeš da uradiš u tom trenutku? Sedneš malo, zagreješ stolicu i zapravo rekreiraš, na primjer, neku kampanju. Ne znam, ono sad lupam, uzmemo primjer Coca-Cola i sad imali su neku kampanju i sad ti nju rekreiraš kako bi ti napravio, kako ti to vidiš. Naravno, jel, objasniš da je to samo tvoj vid mašta i slično. Ako nisi profesionalan dizajner, znači portfolio ne mora da bude profesionalno lepo dizajniran. Bitno je da sadržaj najbitniji. Pošto ljudi obično kad kažu portfolio, misle portfolio koji je dizajn. Znači, za marketare drugačiji portfolio od dizajnera. Da, znači dizajneri, oni će da prikazuju svoje fotke, svoje vizuale, infografike i slično. Ako pričamo o marketing specialistu, onda napravit ćemo i vizualno kako bismo mi to radili. Naravno, naglasimo ako nismo nešto mnogo dizajnerski nastrojeni, kao to je, mislim, ono to je isto okej u zavisnosti, da li u toj agenciji verovatno postoji poseban sektor za dizajn koji rade usko to, a ti si opet neka osoba između. Tako da onda možemo da napravimo, znači ono kao bukvalno kako bi izgledao vizual, koji bi to bio copy, koje bi mi to hashtagove stavili, zašto bi to stavili, objasnili sve to i ono, tu sad ne postoji pravilo na koliko strana i slično, u zavisnosti koliko... Od iskustva prosto. Pa da, ili koliko ideja si smislio. Skroz je ok da to budu i 2, 3 i 5. A opet, kažem, copywriteri, onda će oni slati neke tekstove. Uvek ono isto možeš, na primjer, to da rekreiraš neki copy ili da, ne znam, ono, pošalješ, da, ne znam, voliš da pišeš, ne znam, u psihologiji i kreneš da o nekim temama koje su tebi interesantne, čisto samo oni da vide kako ti to pišeš, kako ti to razmišljaš. Jasno. Da li imaš smisla za to? Da li postoji neka preporuka što se tiče formata? Da li je to A4, horizontalan, vertikalan? Pa mislim da nije bitno. Ja sam vidjela jedne i druge i ja sam sama pravila jedne i druge i ono kao bitno je bukvalno ono kao suština šta si ti u stvari poslao. Čak mnoge agencije i kao određeni korak selekcije bude kao testiranje, odnosno u smislu zadaju ti neka 2-3 zadatka. I to je ono što kažem, da ukupno to možeš da uradiš unapred i da ti rekreiraš nešto. Jer dobit ćeš verovatno takav zadatak, u smislu osmisli kampanju ili kako bi ti vizualno predstavio to ili koji bi copy napisao i slično. A da li si nekad viđala da taj portfolio bude u formatu PowerPointa, kao neka prezentacija, ili je to isključivo PDF? Pa ja sam do sad vidjela, mislim kao PDF, pretpostavljamo da je pravljeno u PowerPointu, ali mislim da ono kao za sve dokumente najbolje da znači da čuvamo u PDF-u, bez obzira da li smo mi to pravili u Canvi, nekom gotovom templateu, ili smo pravili baš u PowerPointu, prosto ono kao sačuvamo u PDF-u da bi to stiglo tako kako smo mi napravili kod kuće. Znači, ljudi ne moraju da se muče da prave website i na websiteu da naprave svoj portfolio, nego dovoljno je u PDF-u da to isto pošalju. Da, skroz je ok. Naravno, ako opet mi želimo da pokažemo da mi znamo, napravimo sajt i da nam je to bitno, ili smo usmereni na taj segment što se tiče dizajna, onda je ok da napraviš sajt, ali ako si prosto neki početnik i misliš da imaš smisla, želeo bi to da radiš, onda pokaži tu neku svoju kreativnost. Svakako sve te stvari ćeš naučiti kroz praktičan rad. Dobro. Znači imamo te 4 stvari, sve smo spremili, sve je spremno, spakujemo u jedan mail, da li pošaljemo prazan mail ili stavimo neki subject? Kako se obratimo? Obvezno. Pošto ništa nećemo da podrazumevamo. Da. Da, bukvalno to su neke stvari koje su ono kao po meni totalno podrazumevane, ali to nije tako. Znači, subject je jako bitan da prosto rekruter, poslodavac, marketar, head, kogod, da gleda da zna da li da uopšte da obrati pažnju na taj mail, jer realno koliko samo mailova kruži kroz neku firmu i onda lepo naglasiš apliciranje za tu i tu poziciju i svoje ime i prezime, da onda oni mogu lakše tebe da pronađu kasnije i napišemo par, mislim onako 2-3 rečenice u smislu, ne znam, poštovani, ovom prilikom želeo bih da se prijavim na tu i tu poziciju u toj i toj kompaniji, u prilogu dostavljam to i to. Mislim, to je ono kao sasvim dovoljno, srdačno, potpis, lep pozdrav. Sve ostalo se nalazi u prilogu maila. Tako je, da. Samo prosto da to ne bude prazno, nego mislim ono samo kažemo ko smo i zašto se javljamo. To je u stvari poenta. Jasno. Pošaljemo to. Koliko dana obično prođe pre nego što se regruteri jave sa nekim odgovorom? Sve zavisi, oni naglase u samom oglasu, pretežno naglase. Uglavnom to bude da taj proces selekcije traje između 2 nedelje i mesec dana. Tako da onda u tom periodu oni prekupljaju aplikacije, odnosno naše CV-eve, motivacione pisme i sve ostalo. I onda nakon toga oni uglavnom tada krenu da prosto selektuju, da gledaju sve te prijave i u tom nekom periodu, znači nakon što su oni naglasili na samom oglasu, onda možemo da očekujemo, tako rećemo da se nadamo da će da nas pozovu. Dobro, i nekad će nas pozvati da to bude online sastanak, a nekad će nas pozvati da to bude u njihovim prostorijama. Ukoliko nas pozovu da to bude u njihovim prostorijama, kako se oblačimo, kako izgleda ta priprema za razgovor sa regruterom? Pa, ja nekako imam utisak da se ljudi ne pripremaju. Mislim, ne moramo sad da uradimo, ne znam ja, kakve visinske pripreme, ali prosto ono kao to što odradiš unapred će samo dobro doći tebi. Tako da, ono što se tiče oblačenja, bukvalno kao što smo pričali za fotku, znači da se obučemo pristojno, da ispoštujemo taj neki osnovni kodeks, da ne idemo nešto previše, da kažem, goli u smislu ne ide da idemo u kratkim haljinama ili u šorcevima ili da imamo baš onako neke bretele i slično. Mislim da su sve u skladu sa vremenskim prilikama, ali ono kao izdržat ćeš tih sat vremena. Tako da prosto ono da smo profesionalni, ne moramo sad mi nužno da obučamo odelo, ako nismo osoba koja nosi odelo. Ali prosto ono kao neka fina majica i slično, samo ono da smo pristojni i ugledni. Što se tiče tog nekog samopouzdanja, pretpostavljam da ne treba biti nešto ni preterano samopouzdan. Pa da, mislim, može bude ono kao mač sa dve oštrice, ako smo mi sad kao nešto, smo tu, mnogo bitni, ali opet je, ne znam, možda je to bolje nego da smo onako... Imamo tremu. Da, mislim, svi imamo tremu, neko manje, neko više, ali kažem, ono, ako se dobro pripremimo, onda ćeš već, ono, trema će biti mnogo manja. Zato što znaš šta možda očekuješ, donekle ono kao si se pripremio sa ta nekim pitanjima koje možeš očekivati, koje možda nađeš na netu pa da prođeš ba taj neki uvodni deo. A što se tiče onog čuvenog pitanja, gde vidimo sebe za 5 godina? Šta je tačan odgovor? Pa ne postoji tačan odgovor. U suštini, regruteri zapravo postoje s poslodavci, žele da čuju da ćemo mi ostati u toj firmi, jer ono kao ulažu nas vreme, resurse itd. Tako da negde bi trebalo da kažemo da sebe vidimo u toj firmi, sad ono da li ćemo reći da li je to neka menadžerska pozicija, da bi mi volili da vodimo neki tim ili slično, ili bi hteli da budemo ekspert u nekoj posebnoj oblasti. Naprimjer, želim da budem top u SEO ili želim da, ne znam, ono kao da da osmišljava najbolje kampanje ili tako nešto. Čisto samo da oni imaju utisak kao, aha, ostaće. Sad, da li ćemo ili nećemo, mislim, ono, milion faktor utiče na to. A koja su tu još neka pitanja koja možemo da očekujemo od HR-a? Pa to su ta neka uvodna, predstavite se, kažete nam nešto o sebi, gde možemo baš fino da se pripremimo, a mnogi ljudi onako tu se zbune i onda krenu onako da pričaju od kulina bana, što se kaže, a u stvari poenta je da ono kao da tu poentiram, opet da kažem, znači manje više taj neki profil i CV, a to se provlači ono kroz celu ovu priču, treba da predstavimo. Ja negde kažem, onako postoji formula koja zapravo se odnosi, znači krenemo od sadašnjosti, šta trenutno radimo, gde smo trenutno, onda odemo na prošlost, neko prethodno iskustvo spomenuo ili nešto iz prošlosti i onda budućnost, odnosno kako mi sebe u stvari vidimo u toj firmi, na toj poziciji i slično, to je to gde se vidimo za 5 godina, jel, ta neka kombinacija, to može biti neka formula ono kao koja može pomoći slušalcima da... Da, i sledeće pitanje će vjerojatno biti, odnosno da se pređe na temu radno iskustvo i o tome... Pa, mislim, u tim uvodnim pitanjima ono postoji tih nekih par gde isto može biti zašto ste se prijavili za ovaj posao, šta vas je motivisalo, zašto baš ova firma ili zašto baš ova pozicija. I onda kao, aha, ok, sad kad smo se malo upoznali, sad možemo pređemo na radno iskustvo i onda će u stvari tu idu ta neka situaciona i ponašajuća pitanja. To su ono šta si ti uradio kada je bila ta situacija. To su ta pitanja. Da, obično ja uvek kandidatima kad dođu na razgovor, kad im ja držim razgovor, uvek ih pitam da oni predstave nas kao našu agenciju umesto nas, da vidim koliko su se oni upoznali i koliko su istražili o nama. Pa to je otprilike to, mislim, ono spada po to neka motivišuća pitanja, ali ovo je, na primjer, dobra taktika, jer verovatno mnogo ljudi tu kiksne. Sad, mislim, manje više ta uvodna pitanja, mislim, obraćaju pažnju na njih, ali opet ta situacijna ponašajuća, ona su mnogo značajnija i oni tu stvari mnogo više ispituju nego u uvodnim. Sad, na primjer, ako se poklapa da su neki kandidati imaju slične kompetencije, da su slični, onda će kao, hajde, sad ćemo se otvoriti na ta uvodna pa da ispitamo ko je imao bolju motivaciju i slično. Da. A šta nas očekuje? Koji su tvoji neki saveti, trikovi, kako što bolje da prođemo na tom razgovoru? Pa najbolje je to da se, znači, unapred pripremimo što bolje moguće. U smislu, prođemo ta pitanja koje možemo naći na netu, da bar taj prvi uvodni deo onako pokidamo, u smislu... Zato što ako si se ti unapred pripremio, ne sad da znaš na pamet odgovor, ali ono, ako znaš otprilike po tezama o čemu ćeš pričati, to će onda opet uticati na tvoje samopouzdanje, neće imati toliko tremu, onda će ti biti lakše kad ono pregrmiš tih prvih 5 minuta razgovora. Također možemo da trebalo bi da prođemo kroz naš CV, što realno mislim da retko ko radi, jer kao, ma šta, pa znam ja šta sam radio. Ali drugačije je kada posmatraš svoj CV iz ugla regrutera, u smislu da malo razmisliš šta bi on sa tebe tu mogao da pita, ono kad kažu kao kopaju. Da malo predvidimo neka pitanja šta nas može pitati. Da probamo prosto da shvatimo šta to njima može biti zanimljivo iz našeg CV-a, a da je njima potrebno da ta osoba, mislim, ono, šta će ta osoba raditi u konkretnoj agenciji. A kada nas pitaju, da kažemo koje su naše mane, naše vrline? To je ono kao neko najgluplje pitanje, ali desi se da ga postave. Za vrline manje više ćemo lako, samo da odredimo neke 3 stvari koje su nam najznačajnije, ali znam da si imao problem za mane i jeste. Ono što bih rekla da ne treba nikako da kažu jeste perfekcionizam, zato što to kaže 99% ljudi i kao u fazonu, dobro, već viđeno. Već je poenta zapravo tih mana da mi to predstavimo kao, aha, okej, u tome nečemu nismo dobri, ali smo toga svesni i radimo na tome. I onda kao, kako radimo na tome? Ne znam, na primjer, ja nisam dobra u Excelu, i sad ja sam kao toga svesna. Excel je bitan, ali opet može biti da nije toliko bitan. Kao to nešto što treba da se radi u Excelu, na poziciji, na primjer, marketing specialista, to ono kao mogu brzo da savladam i kao mogu da kažem, eto, na primjer, nisam dugo koristila, ali znam da verovatno je potrebno za kreiranje nekih izveštaja i slično, te bih ja svakako se posavjetovali sa kolegama ili bih našla neki YouTube tutorial ili bih otišla na kurs ukoliko vidim da ima potrebe za većim znanjem. I onda kao... Znači potrebno je pokazati tu neku želju za učenjem, za napredovanjem. Tako je, znači tu svoju manu predstaviš kao svoju priliku za razvoj. Kao svesna sam, ok, u tome nisam dobar trenutno, ali osvestio sam to i ja ću na tome da radim. A od vrlina timski rad isto dobro se predstavi, sama inicijativa. Šta još može da se predstavi kao vrlina? Pa, mislim, sve zavisi šta ti je vrlina. U suštini poenta je da zapravo ne kažeš samo, na primjer, pa moje vrline su organizovanost, odgovornost i šta si sad rekao? Timski rad. Timski rad, eto. I fazonu kao to je to. Već da se potrudiš da to objasniš. Znači, kažeš, aha, pa moja vrlina je timski rad, evo, na primjer, ja baš super sarađujem sa svojim timom, ne znam, mi imamo često, na primjer, brainstorminge i onda tu dođemo do nekih super ideja itd. Na primjer, da malo to obrazložiš, prosto da ono kao budeš ta neka zvezdica na intervju, da ne bude sad samo kao rekao si 3 stvari, to je to. Već ono kao da se ti to malo da njima bude jasno, jer opet kao i organizovanost i komunikativnost je širok pojam. Kao u kom smislu si organizovan, ili dobro upravljaš vremenom ili umeš da ono kao ishandlaš brzo stvari ili brzo reaguješ ili slično. A koliko možemo da očekujemo da će trajati taj razgovor? Pa uglavnom traje između 30 i 40 minuta, mislim taj neki inicijalni, sad kasnije ono ako rade testiranje, onda one mislim svakako naglase koliko trajali, uglavnom 30 do 40. Ukoliko ostanemo duže od 40 minuta, da li to znači da se nismo dobro pripremili, da nismo lepo odgovorili na pitanja, da smo bili previše opširni ili smo izazvali neku veću pažnju kod regrutera? Pa, može biti jedno i drugo, mada svakako regruter ako vidi da nema tu mnogo materijala, onda će on gledati da ono kao da to skrati, mislim da ono završi se u tom vremenu, prosto im ono, dobri regruteri to znaju da urade. Sad, isto tako, mislim njihova uloga je da tebe vrate na put. Ako ti kreneš da previše pričaš i odeš u neke širine, oni kao tebe uvek tim pitanjima prekinu pa te vrate i pokušavaju da održavaju taj neki određeni, mislim, period koji su odredili da treba traje intervju. Jasno. Nakon toga gotov intervju, javljaju se sa pozitivnim ili negativnim odgovorom ili možda čak bude i neki test da se uradi. Tako. Da, uglavnom ako smo ih donekle zainteresovali, u agenciji možemo očekivati to što sam već spomenula, neki test, neki zadatak koji se uglavnom odnosi na taj neki kreativni deo gde oni žele da vide kako mi sad razmišljamo marketinški, tako da možemo očekivati sve što sam spomenula, da napravimo ili neku kampanju ili ako je dizajner onda da prosto napravi neki određeni... Neki vizual za društvene mreže, na primjer. Da, mislim, oni će sad ono definisati. Oni uglavnom se posluže svojim klijentima i onda ti kaže ono sad kao radi za, ne znam, tog i tog klijenta, to jest tu i tu kompaniju, kako bi ti sad nju predstavio, na primjer. Ili, ne znam, može biti isto kako bi predstavio kampanju za 8. mart, na primjer. Da, tako i kod mene isto situacija. Obično taj posljednji krug intervjua bude taj test u stvari, gde oni imaju priliku da stvarno praktično pokažu koliko znaju da urade nešto. Da li je bitno koliko brzo završi zadatak, na koji način deliveruju zadatak, da li je to opet u PDF-u, Wordu? Pa, svakako da će bolje utisak ostaviti ovi koji pošalju u PDF-u, iako su lepo osmislili tu prezentaciju, da tako kažem, da to opet vizualno primamljivo. Ako samo pošalju u Wordu, bit će ono kao samo si to otaljao. Sad sve zavisi, može biti jel da dođeš baš u agenciju i sad imaš kao pola sata, 3 zadatka i to je to, a može biti da ti pošalju kao zadatak online pa ti onda da njima za, ne znam, 3 dana dostaviš. Ili ti kažu uopšte da nema rok, a u stvari postoji rok. Da, to isto može biti taktika. Onda poenta je da što pre pošalješ. Pa da, onda se tu isto ocenjuje vreme za koje će biti potrebno da se uradi zadatak. Da, koliko ti je u stvari, mislim koliko ti je stalo, da li su po zonu, ma pa šta nema veze, naprimjer poslali su 3, ma hajde šta poslaću ja to. Biće vremena. Ili, znaš, ono kao četvrtak je dobro, realno sutra petak idu oni, znaš, kao na ide vikend, poslaću ja tu ponedeljak. Da. Tako da, mislim, to su ono sve neke cake, mislim kao da možeš pasti opet ako si ti super uradio, ako ono kao baš imaš kliker za te stvari, ako baš vidi da si kreativno, onda mislim ako posla upanjak nema veze. Ali opet bolje ti to pošalji što brže i kvalitetnije, naravno. Da. I dobili smo posao kad sve ovo završimo kako treba. Pa trebalo bi da mislim ako sad onako se ispoštuju da kažemo sve neke savete koje smo rekli, vrlo verovatno da će onako mislim biti pozvan intervju ako dobro to sve odrade. Zavisi isto i od konkurencije. Naravno. Velika je sada. Da. Ono što je HR za agenciju, za firmu, tebe vidim da si ti na strani kandidata. Kako ti možeš uopšte da pomogneš kandidatima? Pa ja zapravo mogu da im pomognem sad u svemu ovo što smo pričali, da ja budem osoba koja će njih negde usmeriti, odnosno da ih edukujem, da im budem neki mentor procesa zapošljavanja, da tako kažem, gde mogu da im pomognem prilikom izrade samog CV-a, da mogu da im pomognem da optimizuju svoj profil na LinkedInu, ali isto tako da im objasnim kako da koriste, da im dam ideje o kojima mogu da pišu, ali opet ono koje su usko vezane za njih, što se kaže personalizovane. I mogu da ih pripremim za taj neki intervju, odnosno da bukvalno se ja ubacim u ulogu regrutera i da na osnovu njihovog CV-a i toga da u stvari proniknem šta je bitno regruteru, šta će njega nju da pita i onda napravim tu par nekih varijacija pitanja i prođemo sve to i onda opet u suštini poenta te pripreme za posao jeste da sa mnom ta osoba prođe situacije koje se možda neće setiti na samom intervju, to kad kažu kažu mi molim te situaciju kada si uradio to i to i sad kao ne mogu da se setim, da ne bude tog momenta, no kao sa mnom prođeš i imamo sad neki 5-6 situacija koje ćeš vrteti i onda opet kao sa te strane si spreman. Možda nećemo pogoditi tačno pitanje, ali je bitno da prepoznamo situaciju, da tebi prosto to bude negde bliža u mozgu na samom razgovoru, tako da to je ono što ja mogu da im pomognem u celom tu procesu. Da li imaš više nekih programa kako uopšte izgleda ta edukacija i ta priprema? Pa za sada je to rad 1 na 1, gde u suštini ja sam uvela da imam te neke kao uvodne konsultacije gde se kroz 15 minuta upoznam sa osobom prosto da vidim na koji način ja mogu da pomognem. Možda misli da je CV super, a zapravo CV nije super i treba da krenemo odatle da radimo, a možda prosto ono kao neko da prosto vidimo ono kao šta on ili ona jel misli gde greši na samom intervju i onda odredimo na kojim stvarima ćemo raditi i pored toga sam pokrenula radionicu koja je za kao grupni rad, odnosno zapravo zašto sam to uradila, zato što sam ja bila osoba koja je bila užasno sramežljiva, koja je imala užasnu tremu, koja je bukvalno ona zakucavala kod toga kad pitaju dobro koji si fakt završao, kao fuzonu oni hoće da mi pomognu, ono da me pitaju naš kao neko pitanje koje ja znam odgovore i ja kao znači bled, ono kao beo papir ispred mene, ništa ne znam. I tako da sam ja, ono, baš sam bila jedan od užasnih kandidata. I tako da, onda kroz poruke koje dobijam u inbox i slično, sam shvatila da u stvari ljudi imaju taj neki, da kažem, problem sa samopouzdanjem i da nisu svesni svojih vrednosti, svojih kompetencija. Posebno, na primjer, ako neko je dugo u nekoj firmi i onda sad je tu zaglavio, ono kao tu sam se ušuškao i izgubio svest o svemu. I zapravo poenta te radionice da u toj maloj grupi do 6 polaznika mi radimo na nekim osnovnim stvarima, odnosno da ja njima pomažem da oni osveste koje su te njihove kompetencije, u čemu su oni najbolji i šta je to što oni stvari treba da prikažu na samom intervju i oko čega ono treba da se vrte i da kako da odgovore na pitanje predstavite nam se, da onako bar to uvodno pitanje imaju spremno kao da tu pokažu pa znam šta ću da ti kažem, kako će te zainteresujem. A ukoliko neko ne može da dobije posao par meseci, da li si ti tu uz njega sve vreme ili koliko to traje? Pa zapravo jesam, mislim ja poprilično sam fleksibilna u smislu uvek sam tu, mislim uvek možeš da me nešto pitaš, u inboxu uvek ću ti odgovoriti. Samo, mislim, ja sam, na primjer, osoba koja bitan pristup. Ne volim kao bahate ljude koji se čak i kao uvrede, jer sad ja kao njima navodno neću da pomognem. Ako ti mene pitaš, ćao, želim da znam nešto o LinkedInu. Ja kažem, ok, čime se baviš, da bi, kao da vidim da li uopšte za tebe LinkedIn, jer ako si, ne znam, doktor, realno toga nema na LinkedInu. I onda se tako postavim ti neko pitanje i u fazonu si, kao neće da mi odgovoriš i onda ispadne ja sad kao neću da ti pomognem. Ali kao ja mogu pričam o LinkedInu 3 sata, mislim ovde smo se malo dotakle, bi mogla jedan ceo podcast o tome da snimimo. I onda sad ono se zavisi od toga kako ćeš me pitati. Ako je pitaš, interesuje me to i to i to, kao okej, tu sam naravno, mislim, nevezano za bilo kakvu uslugu i za neke kao jedan konsultacije pomoći ću. Tako da, ono, uvek sam tu da se konsultujemo. A da li postoji neko prosječno vreme koliko je potrebno da se dođe do posla? Pa, zavisi. Mislim, nema pravila. Naravno, oko velikih faktora igraju sreća, ali opet ja iskreno verujem ako mi uložimo više napora da ćemo pre doći do rezultata. Znači, ako mi samo klikćemo na oglase, ono kao apliciraj, i to tako, mislim, realno uložiš ti tu vreme, zato što ako ti sedneš, ne znam, 2 puta nedeljno prečešeš ceo posao infostud, bude tu oglasa i, mislim, potrošiš ti pola sata, ali realno ništa nisu posebno uradio. Ako si ti to onako malo išao po LinkedInu, pa si nekom pisao, pa si prepravljao motivaciono pismo, pa si se aktivirao na LinkedInu, i ono kao radio tako neke, ono, pravi taj portfolio i slično, onda ćeš realno pre doći jer će imati više materijala. Ako samo apliciraj, onda ćeš čak ono možda da upadneš u bedak, jer si aplicirao na 50 oglasa, a javilo ti se njih 3, na primjer. Da, znači jako je individualno. Tako je. Sa kakvim si kandidatima, ljudima sarađivala? Imaš neka lepa iskustva da ispričaš i podeliš? Pa imam baš sad skoro. Je bila jedna devojka s kojom sam radila na LinkedInu i zapravo ona mi je i negde kad sam već krenula da pravim tu radionicu, onda mi je ona onako bila šlagor tome, zato što je bila jako nesigurna u sebe i kad sam ja njoj onako malo, mislim, kad smo prolazile jer kroz njeno radno iskustvo i sve to, gde sam ja ono kao njoj pomogla da ona osvesti u čemu ona u stvari dobra. Jer bila su tako neke situacije koje ona smatrala kao ono što je njena svakodnevnica. U stvari to je bilo nešto što i nije svakodnevnica, bilo nešto što je cool i ona je bukvalno, ona je bila ta tip koji, mi smo se čuli u četvrtak i ona je meni već u subotu poslala sređen profil, 1.000.000 pitanja dodatnih, usput koje je dok je pravila, dok je sve sređivala, i onda mi se javila da je bukvalno posle 10 dana posle toga je dobila poziv na intervju, a pre toga mislim da je rekla da li 5 ili 6 meseci je ono aplicirala, ništa se nije dešavalo. I zapravo ono, verovatno smo malo poradili na tom nekom njenom stavu i to je nekoj motivaciji gde sam nju malo podigla i onda ono, dobili smo jel celu upakovanu priču. Isto tako jedna devojka, ona je ne sećam se sad šta je radila, ali htela je da krene da radi kao junior tester u jednoj određenoj kompaniji i žele isključivo tu firmu. Da, to su one firme o kojima maštamo. Tako je, da. I zajedno smo pravile njen CV, koji je pre toga ono izgledao kao neko pismo, i ona mi je javila, kao prvo je javila da su regruteri pohvalili njen CV, kao kako se ona predstavila u konceptu i slično, i onda mi je posle par dana javila da je dobila posao i dan danas radi u toj firmi, mislim da je prošlo već 1 godinu dana. Super, super. Pa ja mislim da smo prošli sve. I ja mislim. Znači da rezimiramo, najbitnije stvari su CV, dobro optimizovan LinkedIn, propratno pismo i priprema za razgovor za posao. I portfolio. I portfolio. Da. 5 stvari. Mislim, to je ono kao najidealnija situacija, ali stvarno ako se potrudimo i ako uložimo taj neki dodatan napor, sigurno će rezultat doći pre nego da to ne učinimo. Da. Ništa, Simone, hvala ti što si bila gost u prvoj epizodi. Hvala tebi što si me pozvao da ja otvorim ovaj podcast i nadam se da će biti slušan i gledan, jer verujem da će sigurno biti dobre teme i dobri gosti, posebno za sve koji žele da uđu u svet marketinga ili da napreduju u ovom svetu. Hvala ti. Hvala tebi.